For we meet in an hour of change and challenge, in a decade of hope and fear, in an age of both knowledge and ignorance. The greater our knowledge increases, the greater our ignorance unfolds. Zašto se svemir širi? Što je tamna tvar? Što je Dysonova sfera? Što je Fermijev paradoks? Nova, emisija o svemiru i svemu ostalome. We meet in an hour of change. Dobro večer, dragi slušatelji, i dobrodošli u novi nastavak nove emisije o svemiru i svemu ostalome. Kroz Beskaj svemira i čurisni svijet znanosti večeras vas vode Lovro Dujnić, Bog, i ja, Marko Šimac. Sam smo večeras uživo na 100,5 MHz radio studenta za područje Zagreba, te sutra u snimci u 19 sati na 97,5 MHz radio Nudova za područje Dubrovnika. U današnjem nastavku budemo pričali o misiji Artemis, to jest na hrvatskom bi to zapravo bilo Artemida, i velikom snu povratka čovjeka na mjesec još u ovom desetljeću. Hoće li to biti moguće, poslušajte u temi emisije, no prije zanimljive teme emisije poslušajte večerašnji odabir vijesti iz svijeta astronomije i srodnih znanosti. Zaplovite s nama u prostranstva bez kraja. 3, 2, 1, 0. Emisija o svemiru i svemu ostalome. Prva vijest nam priča o dalekim zvijezdama koje gutaju ostatke planeta. Kako zvijezda veličine Sunca ostaje bez goriva i postaje nestabilna, ona se napuhne do enormne veličine prije nego što otpuhne svoj vanjski materijal, a jezgra se kolabira u malog, ultragustog bijelog patuljka. Pri tome najčešće uništi unutarnje planete, i iako smo vidjeli bijele patuljke koje imaju planete, što sugerira da oni mogu ili preživjeti proces umiranja zvijezde ili možda čak i nastati nakon njega, znanstvenici sve više otkrivaju mnoge egzoplanete koje taj proces ipak uništi. To možemo zaključiti otkrivanjem zagađenja atmosfera bijelih patuljaka planetarnim elementima. Ako se ne varam, prvi egzoplaneti ikad otkriveni su bili upravo oko bijelog patuljka, što je bilo svojevrstan šok i zbunjola za znanstvenika. Da, to je dosta čudno. Zato što on rokne, kako može uopće išta ostati, ne? Da. Dobro, to nije eksplozija supernova, on jednostavno otpusti svoje vanjske slojeve. Pitanje je kako dok su ti planeti unutar zvijezde su preživjeli. A da, ali on otpusti toliko mase van da mu to vjerojatno poremeti orbitu jako. I gravitacijski i sve. Da. Ovih dana astronomi su otkrili 2 primjera bijelih patuljaka zagađenih planetarnim elementima. Prvi je udaljen oko 90 svjetlosnih godina od Zemlje, nevjerojatno je maleni mutan sa neobičnom nijansom crvenijom od bilo kojeg drugog poznatog bijelog patuljka. Drugi je pak neobično plav, nastao prije 9 milijardi godina. Tim je otkrio da oba zvijezdana sustava, odnosno oba zvijezdana ostatka, su izložena stalnom zagađenju padajućim planetarnim otpadom. Međutim, dok crvena zvijezda nazvana VDJ2147435 predstavlja najstarijeg do sada otkrivenog zagađenog bijelog patuljka, plava zvijezda nazvana VDJ1922 plus 0233 potencijalno je zanimljivija. Sad ćemo ih zvati prvi i drugi. Elementi pronađeni u njezinoj atmosferi sugeriraju da zvijezda jede planet vrlo sličan Zemlji. Pronalazimo najstarije zvijezdane ostatke u Mliječnoj stazi, koje su zagadile planete nekoć slične Zemlji, kaže astrofizičarka Elms. Nevjerojatno je pomisliti da se to dogodilo u razdoblju od 10 milijardi godina i da su ti planeti umrli mnogo prije nego što je Zemlja uopće formirana. Kada je svemirski observatorij Gaia Europske svemirske agencije identificirao ova 2 neobična bijela patuljka, Abigail Elms i njezini kolege sa sveučilišta Warwick u Velikoj Britaniji su podvrgli taj sustav različitim studijama. Budući da se bijeli patuljci više ne napajaju fuzijom elemenata u jezgri, njihove temperature polako padaju poznatom brzinom. Mjereći temperaturu dviju zvijezda, znanstvenici mogu procijeniti koliko je prošlo od njihovog nastanka do njihove smrti.
Zatim su spektre zvijezda podvrgli analizi kako bi odredili njihov atmosferski sastav. Na crvenoj zvijezdi pronašli su natrij, litij, kalij, a možda i ugljik. Na plavoj zvijezdi našli su natrij, kalcij i kalij. Budući da su bijeli patuljci toliko gravitacijski intenzivni, teški elementi poput ovih trebali bi vrlo brzo nestati u unutrašnjosti bijelog patuljka, van mogućnosti naše detekcije. Otkriće elemenata u atmosferi sugerira da materijal koji proizvodi te elemente još uvijek pada na zvijezde iz oblaka krhotina oko njih. U slučaju prvog patuljka, tim je utvrdio da je onečišćenje vjerojatno ostaci planetarnog sustava koji kruži oko zvijezde prije nego što je zvijezda umrla. Preživio svijet smrt zvijezde i sada polako tijekom milijarde godina pada u zvijezdani ostatak. Budući da se zvijezda pretvorila u bijelog patuljka prije više od 10 milijardi godina, to je čini najstarijim poznatim planetarnim sustavom u Mliječnoj stazi. U međuvremenu krhotine koje zagađuju drugi bijeli patuljak imaju sličan sastav zemljenoj kontinentalnoj kori, što sugerira planet sličan Zemlji, koji kruži oko zvijezde slične Suncu, a koja je živjela i umrla milijardama godina prije formiranja sunčevog sustava. To je kao fosilni zapis galaksije koja nam može reći kakvi su planetarni sustavi u Mliječnom putu bili eonima prije nego što smo mi stigli ovamo da se divimo njihovim čudima. Kada su se te stare zvijezde formirale prije više od 10 milijardi godina, svemir je bio manje bogat metalima nego što je to sada, jer se metali formiraju u evoluiranim zvijezdama i ogromnim zvijezdanim eksplozijama, kaže astrofizičar Pierre-Emmanuel Tremblay sa sveučilišta Warwick. Dva promatrana bijela patuljka daju uzbudljiv prizor u formiranje planeta u okruženju siromašnom metalima i plinom koji je bio drugačije od uvjeta u kojima je formiran naš sunčev sustav. Ovo zanimljivo istraživanje o bijelim patuljcima objavljeno je u Monthly Notices of Royal Astronomical Society. NASA je korak bliže slijetanju još većih vozila, to jest rovera na Mars. Nakon lansiranja na zadnjoj raketi United Launch Alliance Atlas 5 sa zapadne obale, to se dogodilo u srijedu 10. studenog, demonstrator tehnologije toplinskog štita na napuhavanje nazvan Loftid čini se da je uspješno napravio besprekorno putovanje u svemir i natrag. Ako je to doista slučaj, ova misija označava ključni trenutak u NASA-inom dugom putovanju da konačno dovede ljude na Mars. Ispitivanje toplinskog štita na napuhavanje u niskoj zemljinoj orbiti, koji je padao uspješno sa nosom prema dolje, što je znači bilo točno prema planu, je apsolutno savršeno prošlo. I čak se napuhao kada je pao u ocean. I to je otprilike bilo negdje oko 800 km daleko od Havaja, što je također bonus za inženjerski tim, jer su se nadali da će sva aerodinamika tog štita dobro funkcionirati i da će točno sletiti na metu. Ovo je jedna od najkritičnijih tehnologija koju trenutno testiramo sa ovom misijom, kao i s prvim uspješnim orbitalnim letom i sljetanjem, rekao je Jim Reuter, NASA-in pomoćni administrator za upravu za svemirsku tehnologiju, tijekom NASA-inog televizijskog prijenosa uživo nakon pada tog toplinskog štita. Nakon postavljanja u svemir, NASA je vizualno potvrdila putem video prijenosa uživo punu inflaciju tog toplinskog štita na negdje od oko 125 km visine i tako označavajući početak ulaska u atmosferu. Telemetrija je na kratko bila izgubljena dok se štit vraćao na zemlju, što je naravno normalno, ali je na kraju sve ispalo dobro. Štit na napuhavanje pao je svega 5,8 km od broda za spašavanje koji se zove Kana 2, što je omogućilo jednostavno izvlačenje. A Loftid je izbacio svoj snimač leta, to je flight recorder, kako je točno i planirano, na kojem su se skupili svi podaci. Ovo je sjajna prilika da dobijemo podatke o letu i da vidimo kako je sve zapravo radilo, rekao je tijekom prijenosa uživo Greg Swanson, voditelj instrumentacije Loftida u NASA-inom istraživačkom centru Ames. Znamo da je radio dovoljno dobro da bude izvrstan, dodaje o misiji. Loftid, vrijedan $93 milijuna, koji je lansiran uz Joint Polar Satellite System 2, to jest JPSS-2. To je zapravo, ja mislim, nova generacija ovih meteoroloških satelita i o tome se bi mogli isto idući put malo pričati. I uglavnom taj štit je proširiva aeroljuska dizajnirana da uspori ulazak svemirske letjelice kroz nebo Marsa i smanji količinu topline koje stvara atmosfersko trenje.
NASA kaže da je ova tehnologija da predstavlja jedno od rješenja za slijetanje u ultratanku Marsovu atmosferu, što slijetanje čini posebno delikatnim jer svemirske letjelice nailaze na samo djelić otpora u usporedbi sa zemljenom atmosferom. Padobrani nisu čak dovoljni da se čak i mali teret spusti na Mars. Recimo, na primjer, roveri Spirit i Opportunity koji su veličine autića onoga za golf, koji su pali su zapravo oni na površinu u kompletu sa zračnim jastucima koji su ublažili pad. Veći roveri tipa Curiosity i Perseverance zahtijevali su takozvanu nebesku dizalicu, to jest na engleski Sky Crane, koja je zapravo bila na raketni pogon da dovedu ta vozila veličine kamioneta na površinu. Međutim, Sky Crane je vjerojatno dosegla svoj maksimum u spuštanju mase od 1 tone za ta dva velika rovera na površinu Marsa, zbog čega NASA sada testira ovu novu takozvanu aeroškoljku na napuhavanje za slijetanje ljudi i tereta kojem je potreban za život na crvenom planetu. Ona je u obliku letećeg tanjura i dizajniran je da se ugura u konvencionalnu raketu tijekom lansiranja, ali se onda proširi i napuhne kada stigne do crvenog planeta i njegove atmosfere. Padobrani bi se naravno također i koristili kako bi se osigurao siguran dolazak tereta na Mars. To je na Marsu dosta problematično jer atmosfera je tanka, padobrani ne mogu obaviti sav posao da te letjelice sigurno sleta. Sad je pogotovo problem zato što se razmatra slijetanje sa ljudskim posadama, slijetanjem raznih modula i to je sve puno teže od svih rovera koji smo poslali i ovo je sada sljedeće novo rješenje. Da, jednostavno nema dovoljno molekula u zraku da uspore dovoljno padobran prilikom spuštanja i onda treba razmišljati kako izvesti to na jedan siguran način. Tako je. Tvoje uši slušaju Radio Student. A sljedeća vijest nam govori kako su emisije ugljičnog dioksida iz fosilnih goriva kao glavni pokretač klimatskih promjena na putu da porastu za 1% u 2022. i dosegnu najvišu razinu od kad postoje mjerenja, rekli su znanstvenici u petak na klimatskom samitu COP27 u Egiptu. Emisije iz nafte, potaknute stalnim oporavkom zrakoplovstva, vjerojatno će porasti za više od 2% u usporedbi s prošlom godinom, dok će emisije iz ugljena, za koje su neki mislili da su dosegnule vrhunac 2014. dosegnuti novi rekord. Nafta je najviše potaknuta oporavkom od covida, a ugljen i plin su više potaknuti događanjima u Ukrajini, rekao je za AFP Glenn Peters, direktor istraživanja na Institutu za klimatska istraživanja Cicero u Norveškoj. Globalne emisije CO2 iz svih izvora, uključujući krčenje šuma i korištenje zemljišta, doseći će 40,6 milijardi tona. Malo ispod rekordne razine 2019. pokazale su prve recenzirane projekcije za 2022. To je duboko zabrinjavajuće, rekao je Peters kao autor studija. Emisije su sada 5% iznad onih koje su bile kada je potpisan Pariški sporazum 2015. Istaknuo je, morate se pitati kada će pasti. Nove brojke pokazuju kako će biti teško smanjiti emisije dovoljno brzo da se ispuni pariški cilj o ograničavanju globalnog zagrijavanja na 1,5 stupnjeva Celzijevih iznad predindustrijskih razina. Zagrijavanje iznad tog praga, upozoravaju znanstvenici, riskira pokretanje opasnih prijelomnih točaka u klimatskom sustavu. Oko 1,2 stupnja zagrijavanja do danas je pokrenulo mnoštvo smrtonosnih i skupih ekstremnih vremenskih prilika, od toplinskih valova i suša do poplava i tropskih oluja koje su postale razornije. Kako bi se postigao ambiciozni pariški cilj, globalne emisije stakleničkih plinova moraju pasti za 45% do 2030. i smanjiti se na neto nulu do sredine stoljeća, pri čemu se sve zaostale emisije kompenziraju uklanjanjem CO2 iz atmosfere. Da bismo bili na putu za svijet sa nultom neto emisijom, emisije bi morale padati za 7% godišnje u sljedećih 8 godina. Da to stavimo u perspektivu, 2020. sa većim dijelom svjetskog gospodarstva u blokadi, emisije su pale za samo 6%. Tijekom duljeg vremenskog okvira godišnji porast CO2 od korištenja fosilnih goriva usporio se u prosjeku na 0,5% godišnje tijekom posljednjih desetljeća, nakon što se penjao za 3% godišnje od 2000. do 2010. Kako bi imali 50% šanse da ostanu ispod granice od 1,5 stupnja, čovječanstvo može ispustiti 380 milijardi tona CO2, prema studiji Earth System Science Data, čiji su autori više od 100 znanstvenika.
Uz trenutne trendove, emisija od 40 milijardi tona godišnje, taj bi se ugljični proračun potrošio za manje od desetljeća. Za 2/3 šanse proračun se smanjuje za četvrtinu i bio bi iscrpljen za 7 godina. Posljednjih desetljeća znanstvenici su obično mogli povući ravnu crtu između trendova CO2 i kineskog gospodarstva, koje je već 15 godina najveći svjetski zagađivač ugljikom. Međutim, u 2022. kineska proizvodnja CO2 trebala bi pasti za gotovo 1% godišnje, što je gotovo sigurno odražavanje usporavanja gospodarstva povezanog sa strogom politikom Pekinga o nultoj stopi covida. Unatoč tome što se mora boriti za alternativne izvore energije, uključujući ugljen, Europska unija je na putu da svoje emisije, odnosno da emisije padnu za gotovo isto toliko, 0,8%. Emisija SAD-a će vjerojatno porasti za 1,5%, a u Indiji za 6%. Godišnje ažuriranje također je otkrilo da sposobnosti oceana, šuma i tla da nastave upijati više od polovice emisija CO2 je smanjena. Ovi ponori su slabiji nego što bi se bili da nema utjecaja klimatskih promjena, rekla je koautorica Corinne Laraquier, profesorica sa sveučilišta East Anglia. Globalni proračun za ugljik za 2022. godinu duboko je deprimirajući, rekao je Mark Maslin, profesor klimatologije na sveučilištu u Londonu. Da bismo imali ikakvu šansu da ostanemo ispod međunarodno dogovorenog cilja globalnog zagrijavanja od 1,5 stupnjeva, moramo imati velike godišnja smanjenja emisije, čemu nema znakova. Ovu vijest o rekordnim razinama CO2 prenio je Agence France Press. Do sada neotkrivena crna rupa najavila je svoju prisutnost astronomima kada je rastrgala i proždirala zvijezdu koja je bila preblizu. Crna rupa srednje mase smještena je u patuljastoj galaksiji udaljenoj 1.000.000 svjetlosnih godina od Zemlje. To nam je zapravo jedna od bližih. I raskomadala je zapravo ta mala crna rupa je raskomadala zvijezdu u događaju koji astronomi nazivaju Tidal Disruption Event, to jest TDE. A TDE je postao vidljiv kada je izbacio bljesak zračenja toliko moćan da je nakratko zasjenio sve zvijezde u njegovoj patuljastoj galaksiji zajedno. Ovaj TDE mogao bi pomoći znanstvenicima da bolje razumiju odnos između galaksija i crnih rupa u njima. Također, astronomima pruža još jednu crnu rupu srednje mase za proučavanje. Ovo otkriće izazvalo je veliko uzbuđenje jer možemo koristiti događaje tipa TDE ne samo za pronalaženje više crnih rupa srednje mase u tihim patuljastim galaksijama, već i za mjerenje njihovih masa. I to je izjavio koautor istraživanja i astronom Ryan Foley sa Univerziteta Santa Cruz u Americi i rekao je to u izjavi. A TDE baklju, ona je označena AT 2020 NEH, prvi put su je primijetili astronomi koristeći Youngov supernova eksperiment. To je astronomsko istraživanje koje detektira kratkotrajne kozmičke događaje poput eksplozije supernove i taman kada je crna rupa počela zapravo proždirati zvijezdu. Promatranje ovog početnog trenutka uništenja bilo je ključno jer se omogućilo međunarodnom timu predvođenom znanstvenicima i prvim autorom istraživanja USC-a i astronomkinjom instituta Niels Bohr Charlotte Angus da izmjeri masu crne rupe, otkriši da je oko 100.000 do 1.000.000 puta veće mase od našeg Sunca. TDE su se u prošlosti uspješno koristili za mjerenje mase supermasivnih crnih rupa, ali ovo je prvi put da se pokazalo da se mogu dokumentirati i masa manjih crnih rupa srednje veličine. To znači da bi početno viđenje nevjerojatno brze baklje AT 2020 NEH moglo pružiti osnovu za mjerenje mase crnih rupa srednje veličine u budućnosti. On zapravo dođe skoro kao nekakva standardna svijeća za crne rupe. Da, u tom smislu. Da. A mislim, dobro, budemo kasnije da pročitam do kraja. Činjenica da smo uspjeli snimiti ovu crnu rupu srednje veličine dok je proždirala zvijezdu pružila nam izvanrednu priliku da otkrijemo ono što bi inače bilo skriveno od nas, rekao je Angus. Što više možemo koristiti svojstva same baklje kako bismo bolje razumjeli ovu nedostižnu skupinu crnih rupa srednje mase koje bi mogle predstavljati zapravo većinu crnih rupa u središtima galaksija.
Ova srednja klasa crnih rupa ima raspon mase između 100 i 100.000 puta veće od sunčeve mase, što ih čini znatno masivnim od crnih rupa zvijezdane mase, ali i mnogo manjim od supermasivnih crnih rupa koje se nalaze u srcu većine galaksija. I to uključujući i našu Mliječnu stazu, naravno. Fizičari su dugo sumnjali da bi supermasivne crne rupe koje mogu imati masu milijuna ili čak milijarde puta veću od sunčeve mogli narasti do tih ogromnih masa kao rezultat spajanja crnih rupa srednje mase. Jedna teorija u vezi s mehanizmom koji bi mogao olakšati ovaj rast sugerira da je rani svemir bio bogat patuljastim galaksijama koje su posjedovali te crne rupe srednje mase i kako su se ove patuljaste galaksije spajale ili su ih progutavale veće galaksije, srednje crne rupe unutar njih kanibalizirale bi jednu drugu i tako povećavaju masu. Ovaj lančani proces sve većih spajanja na kraju bi dovelo do supermasivnih titanskih crnih rupa koje se nalaze u srcu većine današnjih galaksija. No, mislim, ljudi često misle da je crne rupe generalno lako otkriti, ali problem je u tome da one ako ne interaktiraju sa ničim oko sebe, da su praktički nevidljive i da se ne možemo znati di su točno baš sve. Tako mi vidimo u biti samo rup događanja, a on se vidi ako postoji interakcija, u protivnome... Da, nema ništa, da. Tako da ova je sama sebe otkrila jer je popapala zvijezdu za doručak. A dobro, mi idemo sada, mogli bi i na glazbenu pauzu. I evo nas natrag u novoj emisiji o svemiru i svemu ostalome. U glazbenoj pauzi slušali smo frontmana Pearl Jama, Eddie Vedera, i njegovu pjesmu Invincible iz ožujka ove godine, objavljenu u suradnji s NASA-om povodom priprema za lansiranje Artemisa. Video prikazuje animirane testove prije lansiranja i konačne orbite svemirske letjelice Orion oko mjeseca i njegov povratak na Zemlju. Producirao ga je Sami Aziz, a uredila Lacey Young. Ovo nije prvi put da Vedder traži inspiraciju u zvijezdama. Posljednja ploča Pearl Jama, Gigaton, sadrži, na primjer, putovanje na crveni planet, kao i pjesmu pod nazivom Superblood Wolf Moon. Band je čak napravio igru u stilu Space Invadersa za promociju ploče. A nakon Veddera Invincible na temu emisije prelazimo, a to je Artemis i san o povratku na mjesec. Astronomija. Nova emisija na Radio Studentu. Slider za jingle mi je bio malo niže nego što sam mislio. No dobro, idemo sada na glavnu temu emisije. Program Artemis je niz svemirskih misija koje vodi NASA. 3 Artemis misije su zapravo trenutno u tijeku, a to su Artemis 1, koji će biti probni let bez posade oko i izvan mjeseca, koji se planira lansirati 16. studenog 2022. godine. Artemis, to je zapravo 16. studeni, to je zapravo preksutra. Tako da sigurno će biti live prijenos, tako da to se isplati pogledati, apsolutno. Artemis 2 je let sa posadom izvan mjeseca koji će ljude odvesti najdalje što su ikad bili u svemiru. I onda tu imamo i Artemis 3, to će biti misija koja će spustiti prvu astronautkinju i prvu astronautkinju koja nije bijelac na mjesec, koji će provesti tjedan dana izvodeći razna znanstvena istraživanja na površini mjeseca. Artemis 3 će biti prva misija američke svemirske agencije koja će s posadom slijetati na mjesec od Apola 17 1972. godine. Dok su svemirske misije Artemis uglavnom usmjerene na istraživanje mjeseca, NASIni dugoročni ciljevi još uvijek su zapravo poduzetni i koristeći tehnologiju i istraživanje razvijeno tijekom svemirskih letova Artemis, NASA namjerava lansirati buduću misiju s posadom na Mars. Ovaj ambiciozni NASIN plan od mjeseca do Marsa uključuje izgradnju nove svemirske postaje u mjesečevoj orbiti i na kraju nastanjivanje, to jest nastanjive baze na mjesecu. Zašto se program zove Artemis? Zapravo na hrvatskom bi to zapravo bila Artemida. Artemida je mitološka grčka božica mjeseca i sestra blizanka Apolona. Stoga je jasna veza s misijom koja je prvi put lansirala ljude na mjesec prije 50 godina.
Svemirska letjelica s posadom koja trenutno se razvija se zove Orion. A Orion je jedno od najprepoznatljivih zvježđa na nebu, dok je u klasičnoj mitologiji Orion Artemidin pratilac u lovu. NASA nema samo za cilj ponoviti podvige misija Apollo sa Artemisom, već radije otići na mjesec i ostati tamo. To znači istraživanje mogućnosti da bi se uspostavile nekakve baze i u lunarnoj orbiti i na površini mjeseca. Iako primarni cilj za sada još uvijek uključuje povratak ljudi na mjesec do sredine desetljeća. No ključni ciljevi misije NASA uključuju jednakost, znači da glavni cilj NASA je spustiti prvu ženu i prvu osobu druge boje kože, koja nije bijelac, na površinu mjeseca. Tehnologija zapravo isto također vrlo bitna, od raketa do svemirskih odjela. Te su tehnologije koje se trenutno razvijaju i koje su smišljene kako bi zapravo utrle put za buduće misije u duboki svemir. Tu su također i partnerstva. Program je Artemis je zapravo jedno od prvih nasilnih velikih suradnji sa komercijalnim tvrtkama kao što su SpaceX i Boeing. Dugoročna prisutnost je također isto veliki cilj, tamo gdje je posada Apollo 17 zapravo provela 3 dana na mjesečevoj površini, Artemis ima za cilj uspostaviti bazu za produljenje putovanja na čak i tjedne, a možda i mjesece. I budući da se o mjesecu zna više nego prije 50 godina, a tehnologije su zapravo jako napredovale od onda, NASA tvrdi da će ova sljedeća serija misija moći zapravo dohvaćati i skupljati uzorke na strateški način nego što je to recimo bilo tijekom ere Apolloa. I također otkriće vode na mjesecu i potencijalnih naslaga rijetkih minerala obećavaju i znanstveno i gospodarsko istraživanje i iskorištavanje. Ovo malo vuče na Black to the Moon. Na šta? Black to the Moon, Iron Sky. Aha, to da. Misija povratka na mjesec. Da. Samo ovaj put ne idu nacisti gore. Da, makar nastavak teksta će vas povezati sa jednom puno ozbiljnijom i puno boljom serijom, ali idemo sa nastavkom teme. NASA-in prvobitni cilj bio je iskrcati ljude na mjesec do 2024. Agencija je u studenom 2021. međutim potvrdila da će taj datum biti pomaknut najkasnije do 2025. Čak je i ovaj datum daleko od sigurnog, a s NASA-nim glavnim inspektorom Paulom Martinom, koji je izjavio da će slijetanje s posadom na mjesec vjerojatno skliznuti najranije do 2026. Znači od najkasnije 2025. do najranije 2026. Ovdje krije zamku koja se može protegnuti još nekoliko godina dulje. Slijetanje je treće u višegodišnjoj misiji koja počinje sa spomenutim Artemisom 1, letom bez posade oko mjeseca. Svaka od ovih misija ima svoje ambiciozne vremenske okvire. Lansirna raketa odgovorna za nevažni zadatak ispaljivanja kapsula i posade u svemir je Space Launch System, a to je NASA-ina nova raketa dizajnirana za svemirska putovanja izvan zemljine orbite. Budući da mora putovati gotovo 1000 puta dalje od onih koji su krenuli prema ISS-u, dizajn za postizanje brzine od 40.000 km na sat. I to je otprilike 8 minuta nakon lansiranja, glavni odnosno izgledni stupanj će se odvojiti i astronauti nastavljaju svoje putovanje prema mjesecu. Misija se sastoji od Orion svemirske kapsule u kojoj će biti posada, Lunar Gateway, male svemirske stanice koja kruži oko mjeseca, a dizajnirana je da bude fleksibilna platforma za misije na mjesec i šire. Modul Orion spojit će se sa Gatewayom, a od tamo će se astronauti prebaciti u modul za slijetanje na mjesec. Za razliku od međunarodne svemirske postaje, odnosno ISS-a, Lunar Gateway neće biti stalno naseljen, već će služiti kao platforma na kojoj astronauti mogu živjeti i provoditi istraživanja u kratkim razdobljima. Također će moći nastaviti znanstvene istraživanja čak i između ljudskih lunarnih misija. Međunarodni partneri poput Europske svemirske agencije rade sa NASA-om na dizajnu Lunar Gateway stanice. Kapsula za slijetanje na mjesec odvest će tereti ljude od Lunar Gatewaya do površine mjeseca. NASA radi zajedno s komercijalnim tvrtkama na razvoju sustava za slijetanje ljudi poznato kao HLS i niza drugih vozila za robotiku i teret.
Dok je Apollo lunarni modul dizajniran da se koristi za jedno povratno putovanje do površine mjeseca, sustavi za slijetanje misije Artemisa postavljeni su za korištenje u više misija. Sve to skupa je u raketi koja će ih odvesti izvan zemljine atmosfere u svemir. Ova super teška raketa više od kipa Slobode, 98 metara, i procjenjuje se da košta $800 milijuna po lansiranju. Kada bude dovršena, SLS će biti najmoćnija raketa na svijetu, moćnija od Saturn V rakete koja je odvela astronauti na mjesec. Raketa je bila u razvoju u NASA i veći dio prošlog desetljeća, trpeći višestruka odgađanja i rastuće troškove, ali i preimenovanja. U ožujku 2022. raketa i svemirska letjelica za Artemis 1 premješteni su na lansirnu rampu u svemirskom centru Kennedy. Dok putovanje do mjeseca traje 3 dana, dolazak na Mars daleko je dulji i kompliciraniji cilj. NASA vidi Artemis kao polaganje temelja za međunarodne svemirske agencije i privatne tvrtke za izgradnju lunarnog naselja gospodarstva, a od tamo na kraju da pošalju i prve ljude na Mars. Tvoje uši slušaju Radio Student. Artemis 1 je prethodno nazvana istraživačka misija, zapravo to se zvalo Exploration Mission 1, a ova misija bez posade je opsežan test Space Launch Sistema, to jest SLS-a i modula Orion. SLS će poletiti iz svemirskog centra Kennedy na Floridi, a kada će biti u svemiru, modul Orion će se odvojiti i otputovati na mjesec. Njegova orbita odveće ga 100 km iznad mjesečeve površine prije nego što se nastavi zapravo produlji iza mjeseca još 64.000 km. Nakon procijenjenog trajanja misije od 26 do 42 dana, ovisno o tome kada Artemis 1 bude lansiran, modul će se spustiti u Tihi ocean blizu Kalifornije. Na brodu će biti niz znanstvenih i tehnoloških eksperimenata koji će se odvijati u dubokom svemiru. Oni su osmišljeni da prošire znanje o mjesecu, naprave daljnji tehnološki razvoj i prouče zračenje dubokog svemira van zemljine zaštite. Na brodu će također biti takozvani Moonkin po imenu Campos. To je zapravo lutka koja nosi svemirsko odijelo prve generacije Orion Crew Survival sistema, koje će pravi astronauti nositi na Artemisu 2 i 3. Senzori će biti postavljeni po cijeloj toj lutki kako bi pružili podatke o tome što ljudi koji će stvarno ići, članovi posade, mogu doživjeti tijekom leta. Artemis 2 će biti pionirski svemirski let s posadom za program Artemis, koji će ljude odvesti dalje nego što su ikada bili u svemiru. Nakon što bude lansirana u svemir raketom SLS, 4-člana posada preletit će sa modulom Orion 7400 km iza udaljene strane mjeseca, izvršiti let pored mjeseca i vratiti se na zemlju. A to će već onda biti i rekord za najdaljeg čovjeka koji je otišao od zemlje. Misija će trajati između 8 i 10 dana i prikupit će vrijedne podatke o ispitivanju svih komponenti letjelica. Artemis 3 će biti treća misija na mjesec i trebala bi biti prvo slijetanje na mjesec od Apollo 17 koje je zadnji bio 1972. I tako nadovezujući se na misiju Artemis 2, 4 astronauta na modulu Orion pristaće uz Lunar Gateway i ostati u svemiru 30 dana. Sustav za slijetanje ljudi tada će odvesti 2 astronauta do mjesečevog južnog pola, područja koje ljudi prije nisu posjećivali. Očekuje se da će astronauti provesti tjedan dana istraživajući površinu i izvesti niz znanstvenih studija, uključujući prikupljanje uzorka vodenog leda koje je prvi put otkriven na mjesecu 1971. godine. No hoće li biti Artemisa 4, 5, 6 ili više, NASA prvenstveno usmjerava svoju pozornost na Artemis misije od 1 do 3, ali također gleda prema naprijed, prema budućim projektima i već je dodijelila ugovore za rakete boostere do Artemisa 13. Već znači da bi teoretski moglo biti jako puno letova. I ako se misije od 1 do 3 pokažu uspješnima, NASA ima ambicije za daljnje misije sa posadom na godišnjoj razini.
Jedno od očekivanja je da budući astronauti počnu uspostavljati bazu na površini mjeseca s ciljem da na posljedku koriste satelit kao polaznu točku na putovanju na Mars. Artemis 4 je već u proizvodnji, a NASA u siječnju 2022. objavila da su odljevi i dijelovi svog raketnog boostera na čvrsto gorivo za Artemis 4 već proizvedeni. U međuvremenu Airbus je u lipnju 2022. izvijestio da su dobili strukturu lunarnog modula, to jest kostur svemirske stanice koja će omogućiti astronautima da žive u orbiti oko mjeseca u pripremi za 4. misiju Artemis. Da. Ovo već pomalo počinje vući na For All Mankind i zato bi bilo vrlo interesantno kad bi prvu svemirsku, odnosno prvu mjesečevu bazu nazvali Jamestown. Ne znam, ja još uvijek nisam pogledao to. Svaki put zaboravim, uvijek sjetim ima neka serija koju bi gledao, onda se ne sjetim nikak. Da, ovo cijela ova ideja Shackletona i vode, ispostavljanja baze, jako vuče. Uvijek se znanost, SF hrani znanost i onda se znanost hrani natrag SF-om. Ne. No dobro, za početne misije na mjesec, odnosno za Artemis, odabrani astronaut će vjerojatno letiti, kao što je rečeno, na južni pol. Ovo područje ima veliki potencijal jer se vjeruje da je dom najvećeg obilja vodenog leda. Ako uspijemo izvući ovu vodu, mogla bi se koristiti za održavanje ljudskog istraživanja dalje u svemiru. Bilo da je to izvor ljudske hidratacije, resurs raketnog goriva ili sustav za hlađenje opreme. Krater Shackleton ogromna je depresija od 19 km i mjesto koje svako vrijedi posjetiti. U stalnu sjenu koja pada na udubljenja na krateru, niske temperature čine ga obećavajućim mjestom za stvaranje leda. Zapravo ovo područje bez svjetlosti odražavaju neke od najnižih temperatura u cijelom sunčevom sustavu. Iako je čak moguće da će se voda naći i na osjetljenim površinama mjeseca. Područje je za koje se vjeruje da ima najveće obilje vode su ipak krateri, a ujedno i najbolje mjesto za početak potrage za daljnjim prirodnim sirovinama. Trostruki NASA astronaut Steven Svensson, koji je proveo više od 195 dana u svemiru tijekom 3 misije na Međunarodnoj svemirskoj postaji, to jest na letovima Space Shuttle STS-117, 119 i letu Soyuza TMA-12M, govorio o važnosti programa Artemis za Space.com-ovom sezijskom publikacijom How It Works. Pravi cilj je Mars i koristit ćemo mjesec kao poligon jer je Mars vrlo teška misija, rekao je Svensson u izdanju za studeni 2020. Trajat će gotovo 3 godine, a ne možete se vratiti kući ranije na misiji na Mars. Putovanje traje 7 ili 8 mjeseci da stignete tamo i tamo morate čekati 15 mjeseci da se planeti ponovo ispravno poravnaju prije nego što je povratak moguć. Pored Marsa, mjesec također možemo koristiti kao poligon za druge stvari, da vidimo kako zapravo možemo prikupiti materijale sa samog mjeseca i možda ih koristiti za proizvodnju goriva. Koliko će ovih impresivnih planova biti stvarno ostvareno, teško je reći u ovom trenutku. Procjene troškova još se uvijek pročišćavaju, a ukupna cijena Artemisa ostaje nepoznata. Proračun i zato je bio puno puta rezan i preimenovan i odgađan i to je glavni razlog zašto još uvijek nije realiziran. Proračun programa Apollo na kraju je iznosio ukupno 23,6 milijardi dolarima u dolarima iz 1973. Što bi danas bilo puno veća vrijednost kad bi ju korigirali za informaciju. Jer eto, NATO kaže da je to ekvivalent više od 136 milijardi dolara današnjih. To znači da svako slijetanje Apollo na mjesec je koštalo oko 22,6 milijardi dolara. Za Artemis se predviđa da će NASA potrošnja doseći 93 milijarde dolara do 2025. pri čemu svako lansiranje SLS Oriona će koštati 4,1 milijardu dolara. Naravno, opet će one iznose za Apollo trebati prilagoditi na vrijednosti za 2025. i 2026. jer vidimo da inflacija pomalo divlja. Valja napomenuti kako su i prijašnje lansiranje Artemisa odgađana zbog problema, posljednje uslijed opasnosti od curenja vodika. Tako da ostaje vidjeti koliko će ovi planovi se pomaknuti relativno obzirom na relativno optimistične planove NASA o ponovnom vraćanju ljudi na mjesec. A ako dobro pamtim, sljedeći pokušaj lansiranja Artemisa bi trebao biti 16. studenog oko 7 sati ujutro po našem vremenu. Dakle, za 2 dana ćemo vidjeti da li će barem Artemis 1 uspjeti ili će ponovo doći do nekih tehničkih problema i odgađanja leta. Da, svakako to se isplati gledati, jer ovo tu je raketa koja
je jača od Saturn 5 rakete realno i veća i sve, to će biti živi show. I ako ne uspije i ako eksplodira, opet će biti show, tako da... U svakom slučaju reći je budućnost istraživanja svemira. A i to isto, da. Tako da eksplodira, bit će lijepo za vidjeti, ali bit će jako tužno za svemirski program. Tužno za svemirski program, da. Tako zato se nadamo da će uspjeti i da će sretno obići mjesec i vratiti se natrag. Da. Jesi gotov? Jeste. Dobro, evo, nakon zanimljive teme emisije i uz držanje figa da uspije SLS raketa i projekt Artemis, idemo na glazbenu pauzu. I nastavku nove vraćamo se nakon kraće glazbene pauze u kojoj nam je svirala grupa Film i pjesma Mjesec je večeras lud, objavljena na albumu Sva čuda svijeta iz 1983. Nakon što su se razišli s Branimirom Stulićem, kako su to uspjeli, i sastavom Mazara, Marino Pelajić, Mladen Juričić, Branko Hormatko i Juroslav Juro Stublić 1979. u Zagrebu osnivaju sastav Šporko, Šalaporko i njegove žaluzine. Po jednoj priči iz lista Polet, ali ubrzo ga mijenjaju, hvala Bogu, u imenu Film. Ubrzo se pridružuje i Juri Novoselić na saksofonu. Zanimljivost je da Juri Stublić otac bio operni pjevač, pa je već kao dijete stekao određeno iskustvo na sceni. Nakon pobjede sa skladbom Neprilagođen na Omladinskom festivalu u Subotici postižu veliku popularnost na području bivše Jugoslavije, pogotovo na kludskim nastupima. Prvi studijski album Novo još jučer samo na filmu, a sada u vašoj glavi objavljuje 1981. Nakon mnogo nesuglasica te pauza uzrokovanih služenjem vojnog roka, razišli su se 4 godine kasnije, 1985. Godine 1987. pod nazivom Juro Stublić je Film u malo drugačijem sastavu grupa nastavlja s radom te je aktivna još do danas. A nakon grupe Film prelazimo na najave događanja i crticu u čast posvećenu velikom kometu iz 1680. Da, u međuvremenu nas je naš slušatelj zvao pa nam je rekao da nam stvari nisu dovoljno spacey, tako da idući put ćemo pripremiti malo po njegovom izboru malo više spacey stvari. I eto, dragi slušatelji, tako si Lovro zadao pripremu glazbenih pauza. Da. Idemo dalje. Ugasi svjetla. Upali zvijezde. Nova emisija na Radio Studentu. A u najavama događanja imamo ponovo predavanje na Zvjezdarnici Zagreb, a pod nazivom Grube procjene i mentalne mape. U srijedu 16. studenog 2022. u prostorijama Zvjezdarnice Zagreba Patička 22 sa početkom u 20 sati održat će se popularno predavanje Grube procjene i mentalne mape. Dva osnovna alata u procesu razumijevanja prirodnih fenomena su davanje grubih procjena i reduciranje relacija na jednostavne grafičke prikaze. Prvi nam omogućuje da izradimo osjećaj za red veličine prije nego što poznajemo sve detalje koji su potrebni za preciznu predikciju. Drugi nam služi za izgradnju mentalne mape, skice koju ćemo imati pred očima kad razmišljamo o složenim informacijama, poput elemenata od kojih je načinjen svemir ili kauzalnih odnosa u prostoru vremenu s crnom rupom. U predavanju ćemo se osvrnuti na nekoliko oglednih primjera koji ilustriraju ovaj važan aspekt razmišljanja u pozadini teorijske fizike. Predavač je docent dr. znanosti Ivica Smolić sa PMF-a fizika. Ulaz na predavanje je besplatan i nije potrebna nikakva najava. Tvoje uši slušaju Radio Student. Na današnji dan, 14. studenog 1680. njemački astronom Gottfried Kirch je otkrio komet koji će postati poznati kao Kirchhoff komet ili veliki komet iz 1680. Kirch je otkrio komet tijekom promatranja iz Korburga, ne sluteći da će novo otkriveni komet postati jedan od najsjajnijih kometa 17. stoljeća, navodno vidljiv čak i danju, a nada se poznat po svom spektakularno dugom repu. Zemlji se najviše približio 30. studenog te godine na udaljenosti od 0,42 astronomske jedinice, samo da podsjetim, jedna astronomska jedinica 150 milijuna kilometara. A u Perihel je stigao 18. prosinca, na Suncu
ekstremno bliskih 0,0062 astronomske jedinice, to je zapravo 930.000 km. Vrhunac svog sjaja je dosegnuo 29. prosinca kada je ponovno krenuo od Sunca. I zadnji put je zabilježen 19. ožujka 1681. JPL Horizons pokazuje da komet ima otprilike baricentrični orbitalni period od 10.000 godina. U veljači 2019. komet je bio oko 257 astronomskih jedinica, to jest oko 38 milijardi kilometara od Sunca. Iako je komet 1680. i 1681. nazvan po Gottfriedu Kirchu, zasluge su također moraju i prepisati Eusebiju Kinu, to je španjolski jezuitski svećenik koji je opisao orbitu kometa. Tijekom svog odgođenog odlaska u Meksiko, Kino je započeo svoja promatranja kometa u Kadizu krajem 1680. A po dolasku u Mexico City objavio je svoju exposition astronomika del kometa u kojoj je predstavio svoja otkrića. Kinova ta exposition astronomika je jedna od najranijih znanstvenih rasprava koje je objavio Europljanin u Novom svijetu. Iako je nedvojbeno bio komet koji se ekstremno približava Suncu, vjerojatno nije bio dio Kreutzove obitelji kometa, već zalutala pridošlica sa ruba Sunčevog sustava. Isaac Newton ga je koristio za provjeru Keplerovih zakona, a kao i mnogi drugi i Newton je smatrao da je komet vidljiv krajem 1680. I da je to isti komet koji je vidljiv početkom 1861. zapravo dva različita kometa. Fora je u tome što kada komet ode iza Sunca, onda ga nema neko vrijeme i onda se na drugom kraju neba pojavi komet i onda ljudi obično misle da se radi o dva različita kometa, a zapravo se radi o istom kometu. Tako je ponosno mislio i Newton, da. Ali vidjet ćete što se potom dogodilo. Da. Tek je John Flamsteed koji je prvi predložio da su dva svjetla kometa, ona iz kraja 1680. i ona iz početka 1681. zapravo bili isti komet koji putuje prema Suncu, a i drugom slučaju na kraju 1681. od Sunca. I držeći se svojih uvjerenja, Newton je to osporavao. Kada se kasnije predomislio, uz pomoć Edmonda Halleya je ukrao neke od Flamsteedovih podataka kako bi potvrdio da je to doista jedan te isti komet, a da pri tome Flamsteedu nije dao niti imalo zasluge. Da, Newton nije bio genijalac, ali koji svaki veliki znanstvenik ipak na kraju krajeva može biti ponekad i u krivu. Da, bilo kada je Newton zadržao u bogatstvu, ali držao od Newtona prokletstvo. Da. No, onda idemo malo već lagano prema odjavi, jel? Da. It is over. Elvis has left the building. To all of you up there, Godspeed. To all of you who didn't make it, I hope you didn't do anything crazy. A nove zanimljive minute nove samo su već idući ponedjeljak 21. studenog uživo u 19 sati ovdje na valovima Radio Studenta na 100,5 MHz za područje Zagreba, te u snimci utorak 22. studenog u 19 sati na valovima Radio Uniduo na 97,5 MHz za područje Dubrovnika. Ovo je inače tvoj dio, ne, nije moje još uvijek. Do idućeg nastavka nove možete nas pratiti na našim Facebook stranicama pod nazivom Nova emisija o svemiru i svemu ostalome. Osim putem Facebooka možete nas kontaktirati i putem maila emisija@gmail.com. Jer da ćemo poslušati vaše ideje, predloge, pohvale, kritike i potruditi se biti malo manje zbunjeni nego večeras. Da, a u međuvremenu nemojte zaboraviti na snimke emisija u audio izdanju na podcastu Radio Studenta za sve vas kojima je to draže ili i bolje od YouTube-a. I samo da ne zaboravimo napomenut, lansiranje Artemisa je preksutra, to je za vas Dubrovčane srijeda u 7 sati ujutro kod nas, je li tako, Marko? Tako nešto, budemo potražili link nasin pa ćemo staviti na Facebook stranicu da možete gledati. Ko želi da može gledati, kome nije prerano ili ne znam, može, neovisno o poslu ili nekim drugim obavezama. Da. A s time na umu opraštamo se od vas do novog nastavka nove, do koje vas srdečno pozdravljaju voditelji Lovro Dujnić, Bog i Marko Šimec. Do slušanja. Nova emisija o svemiru i svemu ostalome.
We meet in an hour of change. Emisija pod pokroviteljstvom Agencije za elektroničke medije.